Fakultet šumarstva i drvne tehnologije upisala sam kako bi stekla znanja koja su mi potrebna za sudjelovanje u radu obiteljskog obrta koji se bavi proizvodnjom namještaja. Na fakultetu mi se sviđa mogućnost stručne prakse preko koje možemo otići u razne zemlje Europe te tako steći iskustvo u drvnoj industriji raznih zemalja. U budućnosti se vidim u jednoj od brojnijih drvno-tehnoloških tvrtki koje posluju na prostoru Republike Hrvatske, kao i u obiteljskom obrtu. Upiši Fakultet šumarstva i drvne tehnologije zbog brojnih iskustava i prijateljstva koje ćeš stječi na stručnoj praksi.